Rijeke hodočasnika već su krenule pješice prema Marijanskim svetištima uoči proslave Velike Gospe. Neki su i stigli. A posebno u Sinj, koji je spreman za njih stotine tisuća koliko ih se sutra očekuje, a zbog masovnog dolaska vjernika stižu i dodatni svećenici. Dragan Eterović. Pokloniti se ispred slike čudotvorne Gospe Sinjske krajnji je cilj svih hodočasnika, a oni pristižu već danima samo da bi joj zahvalili na milosti i pomoći. Umor ih možda i svlada, jer neki hodao do Sinja i po 12 sati. Teško je, ali osjećaj taj koji dobijemo na kraju je puno jači od te težine. A ovi zadnji jedno 5-6 kilometara, to je najteže. Koliko je to ukupno kilometra i koliko je to sati huda? Mi smo stigli za nekih 11,5 sati. Svi vjernici imaju svoj zagor zbog kojeg stižu pred Gospu, a putem ih, kažu, vodi vjera i molitva. Gospa Sinjska, mi hodimo već dugi niz godina, tako da ne vjerujemo u čuda, ne bi ni dolazili ovdje. Pa uglavnom za obitelj i za zdravlje, da, svih u obitelji, i to je to. Općenito da Bog bude uvijek s nama. Osim na misu, brojni dolaze primiti sakrament ispovjedi. Bili smo sada na ispovjedi, na misi, ali ostajemo do 6 na večer, to je naša livanjska misa, tako da moramo biti tu. Zato je u Sinjskom svetištu važna ispomoć koja stiže. Svećenika nikada nije dovoljno, ali nama dolaze pomagati svećenici sa drugih župa, dolaze iz drugih samostana. Posebno su nam potrebni ispovjednice, vidite i sami, ovdje je puno ispovjedanja. U posljednjih desetak dana kroz ovo Marijansko svetište prošlo je više od 100.000 vjernika, ali najveća gužva očekuje se na sam blagdan. To je rijeka hodočasnika koja će doći ovdje u svetište u Sinj, tako da mi pretpostavljamo da će danas, odnosno sutra, više od 100.000 hodočasnika proći kroz svetište Čudotvorne Gospe Sinjske. Nezaboravne su i uspomene za hodočasnike, a zajednica će nakolo prodaje suvenire svojih štićenika i pruža savjete. I ljudi dolaze ne samo da bi kupili, nego da bi potražili savjet i pomoć i tako. Mislim da je to zapravo poanta priče, jel? I večeras će brojni vjernici krenuti put Marijanskih svetišta kako bi se na sam blagdan pomolili zaštitnici svih majki.